Svečano je u Voćinu i ove godine proslavljen blagdan Gospe Voćinske, a na središnju proslavu hodočastili su brojni vjernici iz župa Požeškog, Katedralnog, Posavskog i Zapadno-Slavonskog arhidžakonata. Pa već dugi niz godina hodočasnici iz Davora, pješaci, hodočaste Gospi Voćinskoj. Dosta njih kreće iz Davora. Mi malo stari krećemo iz Požege. Tijekom našeg hodočašća njegujemo marijanske napjeve, marijanske pjesme, cijeli putem se molimo. Zajednički ulazimo u procesiju pjevajući litanije lauretanske, to se kod nas zove zapivavanje i otpivavanje. Isto tako kad se vraćamo u Davor, na početku sela izlazimo iz autobusa i u procesiji ulazimo u Davor sa istim tim napjevom i veliki broj vjernika iz Davora nas dolazi pozdraviti i ulazi s nama u procesiju u našu crkvu. I onda na kraju otpjevamo Srete se pećene kao završni pozdrav Gospu. Ja sam ove godine odlučila doći biciklom, obzirom da zbog posla i okolnosti nisam mogla ići pješke. Inače, od 12. godine hodočastim u Voćin i evo, tu i tamo povremeno dođem onda biciklom. Ako ne mogu pješke iz Davora, onda ovako, evo, pridružim se procesiji kad mogu. Hodočasnicima iz Posavine u Straževanu se redovito pridružuju pješaci iz Požeškog kraja. Od kako je poslije rata se hodočašće obnovilo, samo jednu godinu nisam sudjelovala na hodočašću, inače sve druge godine sam hodočasnica pješak. Nakane su da uvijek, glavna nakana je za obitelj, za pokojne naše, za domovinu, za mlade. Nakon prigodnog molitvenog programa i pobožnosti uslijedilo je euharistijsko slavlje koje je na otvorenom pored Bazilike u Voćinu predvodio požeški biskup monsignor Ivo Martinović. Na početku biskup je pred slikom Gospe Voćinske uputio pozdrav Isusovoj majci, a potom i vjernicima, napose pješacima, te im zahvalio za žrtvu ljubavi koju su posvjedočili prema Gospi. Potaknut svetopisamskim tekstovima, biskup Martinović je u propovjedi među ostalim kazao kako je crkva hodočasnica, te je pozvao okupljene vjernike da se ugledaju u primjer Marije hodočasnice. Osvrnuvši se na bulu kojom papa Franjo najavljuje jubilej 2025. biskup je podsjetio kako papa u godini priprave stavlja naglasak na molitvu, a za molitvu ističe važnost slušanja. Slušati Boga u čijoj smo blizini. Marija i Elizabeta nam otkrivaju kako se sluša glas Božji, kako se sluša ono što Bog govori po anđelu, ali i po ljudima. Marija i Elizabeta su čule glas Božji i saznale što im je Bog učinio. Marija je saznala da je Elizabeta trudna i da joj je Bog uslišao molitve, a Elizabeta je saznala da Marija nosi Sina Božjega u svojoj utrobi. Nakon propovjedi biskup je istaknuo primjere Svete majke Terezije, blažene Jule Ivanišević i blaženog Alojzija Stepinca, koje je nazvao svjetlonošima nade u najmračnijim vremenima naše povijesti, pozvavši da svi slijedimo njihov primjer i postanemo svjedoci nade. Na našem hodočasničkom putu prema nebu najradije se obraćamo svojoj majci, našoj nadi, pomoćnici, tješiteljici i zagovornici. Neka nam ona u ovoj godini molitve i priprave za veliki jubilej bude ona koja će nam dati snagu da se učvrsti naša nada kroz vjeru i molitvu u Gospodinu. Amen. Nakon popričasne molitve uslijedila je procesija s likom Gospe Voćinske u kojoj su ministranti s upaljenim bakljama, a hodočasnici sa svijećama uz pjesmu klicali i upućivali molitvene zazive. Potom je biskup izmolio čin povjere Mariji Gospi Voćinskoj. Na koncu misnog slavlja zahvalio je svim sudionicima te zamolio Majku Božju neka ih i dalje prati svojom majčinskom zaštitom i zagovorom.